Dobar večer. Poštovani gledatelji, toliko smo željeli razgovarati o liberalizmu, napokon ćemo večeras u tome uspjeti. 46. američki predsjednik inauguriran je i uselio se u Bijelu kuću. Sama ceremonija bila je po svemu neobična. Dobri stari TV medij uz pomoć interneta omogućio je svima da sve vide, iako na poljanama i avenijama ispred Kapitola nisu stajale stotine tisuća znatiželjnika, već tisuće zastava. Matija, naša tema, liberalizam, napokon. Ajmo odmah na početku razjasniti pojmove. Liberalizam, libertarianizam, neoliberalizam. Ispada da je to sve isto, ali u zadnje vrijeme se u govoru odjednom dogodilo, u slobodnom govoru se dogodilo to da se liberali poistovjećuju sa socijalistima, ljevičarima, čak i komunistima. A znamo da su to potpuno suprotne filozofije. Pojmovna zbrka nužna je nuspojava zapravo pretendiranja na objašnjavanje stvarnosti, kako različite interesne skupine i različiti svjetonazori žele nametnuti svoje definicije fenomena i stvarnosti i svoje vrijednosne sudove o njima, tako nameću i svoje pojmovlje. I onda, osim što postoje različiti pojmovi o istim fenomenima, često postoje isti pojmovi za različite fenomene. Recimo, što se liberalizma tiče i njegova vrednovanja, recimo, vrlo negativno iz nekakve desne ili konzervativne perspektive, mogli bismo se pozvati na knjigu Richarda Legutka Demon u demokraciji, koji liberalizam i liberalnu demokraciju gotovo da izjednačuje po nekim njegovim sržnim aspektima sa komunizmom. S druge strane, iz neke ekstremno lijeve pozicije, imamo izraelskog publicista koji se zove Ishai Landa, koji je napisao knjigu u kojoj vezuje temeljne točke liberalizma uz prošlostoljetne fašizme. Tako da pitanje je može li se donijeti neka posve objektivna definicija, nego ovisno o našoj perspektivi, govorimo li iz uvjetno rečeno konzervativne, uvjetno rečeno lijeve perspektive ili same liberalne, donosit ćemo različite sudove o tome što liberalizam jest. Desni konzervativci su prihvatili taj pojam liberal za svoje političke protivnike i zapravo je to omraženo značenje se zadržalo. Desnica uglavnom kada kudi liberalizam misli na one permisivne aspekte suvremenog liberalizma ili liberalne demokracije koji su možda proizišli iz dekonstrukcije spolnog morala od seksualne revolucije prije 50. godina na zapadu pa do danas, dok ljevica kada kudi liberalizam uglavnom misli na neka zastranjenja slobodno tržišnih mehanizama zapada. Ali ja bih zapravo kao možda ključnu tezu što se tiče današnjeg stanja liberalizma i sve većeg zapadanja u postliberalno stanje istaknuo taj paradoks da liberalizam zapravo kao i demokracija posjeduje moć poništavanja ili ukidanja sebe sama. Dakle, liberalizam je ideologija koja se ponajviše bazira na slobodnoj volji pojedinca da čini što hoće. I temeljno vezivno tkivo društva ili zajednice, neka vrsta etičkog iskona iz kojega sve proizlazi, koja je postojala prije pola stoljeća ili prije stotinu godina na zapadu, dakle, uvjetno rečeno, etika proizišla iz kršćanske misli, nadograđena nekim prosvjetiteljskim dodacima, je prestala vrijediti za glavninu društva i kada ne postoji etički temelj koji društvo drži kohezivnim ili na okupu, rađaju se paralelna društva. Drugim riječima, postkršćanska era nužno nas uvodi i u postliberalnu eru. Dakle, ako ne postoje iste vrijednosti na koje će se većina dionika zajednice pozivati, onda će nestati i liberalne vrijednosti. Jer danas kada svjedočimo sukobima, ponajviše sad u Americi, što je najaktualnije, a inače Amerika laboratorij s ideološkim eksperimentima koji se onda prelijevaju dalje u svijet, svjedočimo sukobu dvije strane, uvjetno rečeno konzervativne, uvjetno rečeno progresivne, od kojih su obje zapravo donekle napustile neke liberalne ideale iz prošlosti. Dakle, ova progresivna strana napustila je primjerice slobodu govora, što vidimo i po medijskim pritiscima u kulturi otkazivanja ili uklanjanja primjerice dojučerašnjeg predsjednika SAD-a Trumpa s društvenih mreža. A s druge strane, ova konzervativna opcija je sklona kritiziranju onih ranije spomenutih derivata seksualne revolucije, dakle, one vrste permisivnog tipa liberalizma. Aleksandre, želiš li se ti odmah na početku svog izlaganja odrediti? Jer mene uvijek ljudi pitaju za tebe jesi li ti liberal, klasični ili si libertarijanac? Krenulo je s uvredama. Ali ti nisi ni jedno ni drugo.
sad je onaj deus ex machina trenutak, ja sam neoliberal. Ma ne, pojmovi su potpuno ispražnjeni od značenja u 2021. godini, pa i sam Matija koji je u raspravu krenuo sa ispravnom detekcijom toga da svaka ideološka pozicija upisuje svoje strahove i kreira svoje neprijatelje u određenim pojmovima, tako im dajući neki umjetni sadržaj, je u jednom trenutku i sam posrnuo pa je rekao da kod liberala pojedinac čini što god hoće. To ni jedan liberal koji je postojao u povijesti političke misli nije rekao kod liberala, a postojalo ih je nekoliko struje i o tome ćemo govoriti. Uvijek se djeluje unutar jasno određenog ustavnog okvira u civiliziranom društvu, a rekao je jednu ogromnu istinu pozvavši se na knjigu poljskog autora Legutka koji isprepliče liberalnu demokraciju i liberalizam. Liberalizam je danas jedna od najdosadnijih ideologija, to je mirnodopska ideologija, to je ideologija bogatih i civiliziranih društava koji imaju jednu individualističkiju kulturu. Ne bih dijelio kulture na individualističke i kolektivističke, ali u svakom slučaju pomaže individualističkija kultura, odnosno sve one naslage koje se stoljećima talože pa onda nešto proizvode u 19. ili 20. stoljeću. On danas jest dosadan, ali se gotovo u totalitetu ugradio u liberalnu demokraciju i moramo razlikovati svaki liberalizam od liberalne demokracije kao poretka, liberalne demokracije kao djeteta moderne, unutar kojeg legitimno djeluju i liberali različitih boja i vrsta i konzervativci različitih boja i vrsta i socijalisti različitih boja i vrsta. Imamo na tom igralištu sve od lijevije ljevice do desnije desnice, naravno ne sa istim vrijednostima i ne sa istim reperkusijama po tu istu liberalnu demokraciju. Ako si uopće priuštimo pojam liberalizma kao zajednički označitelj za nekoliko obitelji ili tabora labavo povezanih u povijesti političke misli, prema nekom mom sublimatu možemo govoriti o četiri liberalizma ugrubo. Da sad ne idemo u one sektaške mini ratove gdje kao i kod komunista, ne znam, nađu se tri liberala pa osnuju četiri struje i to. Ne govorimo o tome. Govorimo o četiri krupne obitelji koje dijele neke vrijednosti, a u nekima se razlikuju, ali su u svakom slučaju nešto bliže nego što su sa i jednim konzervativizmom ili i jednim socijalizmom. Prvi, ako ne i nulti liberalizam, je bio klasični liberalizam koji je nastao u 18. stoljeću, konkretno u drugoj polovici 18. stoljeća. Nastaje na konkretnom korijenju Adama Fergusona, Davida Huma i Adama Smitha kao po meni tri najveća mislioca zapadne civilizacije, praoca zapadne civilizacije u ovom suvremenom smislu, ne isključujem kršćansku komponentu kao nešto što je prethodilo i što je možda i omogućilo da uopće može do ovoga doći. Tu bih istaknuo i Thomasa Jeffersona, tu bih istaknuo i Jeana Baptista Seja. Preokupacija klasičnih liberala jest bila sprječavanje svake tiranije. Tiranije druge države, tiranije vlastite države, tiranije jedne društvene grupe, tiranije druge društvene grupe, tiranije jednog pojedinca koji postaje tiranin pa terorizira en drugih pojedinaca. Nekako su ovjekovječeni u američkoj revoluciji, tu su se na neki način zapravo utkali u povijest zapadne civilizacije. Klasičnog liberalizma već dugo nema. Kada netko danas kaže da je klasični liberal, uglavnom ne zna što govori. Najbliže klasičnom liberalizmu što postoji u 21. stoljeću jest ordoliberalizam, odnosno jedna vrlo specifična srednjoeuropska varijanta liberalizma koju bismo kolokvijalno mogli nazvati desnim liberalizmom. Nakon klasičnog liberalizma krajem 19. stoljeća javlja se socijalni ili lijevi liberalizam. Javlja se prvo u tadašnjoj Britaniji kroz osobu Johna Stuarta Milla. Bavi se s jedne strane nekim potezima koji nastoje popraviti ono što smatra određenim defektima kapitalizma ili tadašnjeg kapitalizma. S druge strane, bavi se i slobodom govora, bavi se pitanjem novinstva, bavi se pitanjem političkog predstavljanja. U Sjedinjenim Američkim Državama nešto kasnije, pod snažnim utjecajem velike ekonomske krize i prateće depresije, u liku i dijelu prije svega ekonomista Johna Maynarda Keynesa i njegovih kasnijih učenika, primjerice Alvina Hansena, a u političkom smislu još nešto kasnije u liku Johna Rawlsa, socijalni liberalizam živi u Sjedinjenim Američkim Državama. Tada se naziva onako vrlo površno progresivizmom, ali tadašnji progresivizam i današnji pojam progresivizma ponovno dvije su različite stvari. Mogli bismo reći da je mainstream demokratske stranke u Sjedinjenim Američkim Državama kroz veliku većinu 20. stoljeća bio socijalni
ili lijevi liberalizam, naravno reinterpretiran u specifičnom američkom kontekstu. Treća pozicija koja se javlja nakon Drugog svjetskog rata jest prije spomenuti ordoliberalizam. Ovaj predmetak ordo dolazi od njemačke riječi Ordnung, koja znači riječ, koja znači red, a sami ordoliberali su svoju politiku zvali Ordnungspolitik, odnosno politika reda. Glavni predstavnik je prvo ministar u gospodarstvo u vladi Konrada Adenauera Ludwig Erhard, a kasnije sam kancelar Savezne Republike Njemačke, i ordoliberali su gotovo isključivo zaslužni za dizanje Savezne Republike Njemačke iz pepela one nacističke Njemačke Drugog svjetskog rata, a njihova politika i njihovi rezultati u povijesti ostaju zapisani kao Wirtschaftswunder, odnosno njemačko gospodarsko čudo. Ordoliberalizam jest donekle bio utjecan Freiburškom školom političke misli, ali ne može ga se smatrati istoznačnicom. To su primjerice mislioci poput Waltera Eugena, Wilhelma Röpkea, Aleksandra Rustova. I zadnji liberalizam koji se javlja ili neka grana liberalizma je ono što se ugrubo naziva libertarijanstvo. Isključivo je vezano za američku političku tradiciju. Uglavnom se dijele na minarhiste s jedne i anarhokapitaliste s druge strane prema kriteriju toga kako se odnose prema samom postojanju ili nepostojanju države. Predstavnici minarhista su primjerice Ludwig von Mises, primjerice pripisuje se Hayeku, iako sam nikad se nije u to uvrštavao, uvijek se pozivao na klasični liberalizam i na stare Vigovce, kako je on govorio. A što se tiče anarhokapitalista, to su primjerice Murray Rothbard, Hans Hermann Hoppe, gdje već lagano postoji jedan pomak prema onome što bi se moglo nazvati i reakcionarno misli, odnosno dovođenjem u pitanje onog bazičnog konsenzusa moderne politike koji se zove moderna. E sada, kada sve ovo pogledamo, libertarijanstvu se često pripisuje neka magična moć, sa ljevice ga se smatra nekim arhetipom svih zala, a realno gledajući, ta pozicija učinila, odnosno imala je određeni kulturološki utjecaj u Sjedinjenim Američkim Državama, ali imala je granično nikakav real politički utjecaj. Libertarijanci su se redovito blamirali na svakim izborima, a redovito se precjenjuje sam utjecaj libertarijanaca na primjerice Republikansku stranku. U cijelom 20. stoljeću postojalo je jedno jedino iole snažnije ime koje je baštinilo svojevoljno libertarijanske pozicije, Ron Paul, već je njegov sin Rand Paul, prije svega liberalni konzervativac, a nikako libertarijanac. E sada, zašto sam rekao da je to mirnodopska ideologija? Pa zato jer je to ideologija koja u kriznim vremenima ne nudi ništa atraktivno čovjeku. Ona nudi princip slobode i osobne odgovornosti. I zato u bilo kakvom direktnom srazu sa nacionalizmom, sa socijalizmom, sa fašizmom, koji barataju velikim pojmovima, velikim vrijednostima, udobnim, toplim kolektivima, ali ne nude sigurnost, sklad nacije i ne znam, nekakav korpus društva organicistički koji besprekorno funkcionira, oni nude obećanje o tome. A u kriznim vremenima obećanje o tome je redovito superiorno svakom liberalizmu. Zašto sam rekao da je ordoliberalizam najrealniji? Zato jer postiže najviše u najkraćem roku. Ordoliberali imaju jedan vrlo inteligentan pogled na socijalnu politiku. Ljevica je kroz gotovo cijelo 20. stoljeće monopolizirala pojam socijalne politike, pa se tako u zapadnom svijetu svaka socijalna politika tobože legitima smatrala onom koja se nužno mora zaduživati i štampati pare itd. itd. Oni imaju jedan vrlo specifičan pogled koji se recimo oživotvorio u onom nordijskom idealu fleksigurnosti, da je tu društvo, prije svega ja vrlo pažljivo baratam razlikom države i društva, da je društvo tu da ti pomogne kad padneš, da ti omogući da staneš na svoje noge, ali da od tebe ne radi proračunskog parazita i da ne hrani interesne skupine u društvu tuđim parama. To je s jedne strane. S druge strane, ono po čemu su se razlikovali od klasičnih liberala, a i od onih koji su tvrdili da se pozivaju na klasične liberale poput libertarijanaca, oni državi namjenjuju jedan vrlo, vrlo specifični motiv, a to je da čuva institut konkurencije. Oni konkurenciju smatraju svetinjom jer im je jasno da jedino kapitalizam pogonjen konkurencijom, ne korporativizam, ne krovni kapitalizam, ne burazerski, ortački, nazovimo kako god, je onaj koji može postići najviše za najviše ljudi u najkraćem roku. I zato su im rezultati bili granično fantastični. Jedine stranke koje se danas povezuju sa ordoliberalizmom su njemački FDP, odnosno Die Liberalen. To su nizozemski liberali i nordijski liberali. Svi ostali liberali u Europi pripadaju više svijetu
socijalnog liberalizma, a u nekim trenucima već možemo komotno govoriti u tome da su prešli u političku ljevicu. Ja bih hvala na izlaganju, na korisnom izlaganju. Kratka samo napomena da objasnim ono svoje, kako kažeš, posrnuće. Možda sam bio neelokventan, ali zapravo nisam htio dati posvemašnji vrhunaravni primat slobodi pojedinca u liberalnoj ideologiji i svim njezinim izvedenicama, nego istaknuti da je, dakle, komparativno usporedbi s ostalim ideologijama ideal slobode pojedinca na istaknutijem mjestu nego drugdje, i moja je zapravo teza da nestankom zajedničkog etičkog kršćanskog temelja na zapadu dolazi do autodestruktivnih tendencija u liberalizmu, jer upravo to što si rekao, kako su nekoć u okviru liberalizma konzervativci i progresivci bili nešto drugo nego danas. Dakle, u prošlom stoljeću oni su mogli dijeliti neke zajedničke etičke temelje, iako su jedni bili konzervativni, a drugi progresivni, a jedni i drugi unutar sfere liberalizma. Danas oni, bojim se, ne dijele niti one najtemeljnije vrijednosti. Ako bismo morali poopćavati pa na neki najopćenitiji način opisati liberale kroz povijest, rekli bismo da su oni stremili ka tome da čuvaju društvo od države. I u američkoj revoluciji i u deklaraciji neovisnosti oni uzimaju deistički argument da bi uzdigli pojedinca i njegovo dostojanstvo nasoprot svim onim satrapijama i polusatrapijama u starom svijetu u Europi. Oni kažu da su svi ljudi stvoreni jednaki od Boga, i to je ono što je omogućilo da se ustavno kodificiraju one sve vrijednosti koje nakon toga nitko nije mogao dovoditi u pitanje, jer dovodeći to u pitanje, ti dovodiš u pitanje upravo činjenicu koju ti oni kažu, a to da su ljudi stvoreni na sliku Božiju, da su stvoreni od Boga jednaki, slobodni, i da svaki od njih ima pravo na život, slobodu i potragu za srećom. A imovinu, dokle god taj život, sloboda i potraga za srećom, ne. A imovina ništa. Pa imovina je bila tema. Znaš kako su gradili argument imovine? Namjerno nisam Loka spominjao, on se još kad prije javlja, čak se i Hopsa ubraja u liberale, ali da sad tu ne filozofiramo previše. Locke, recimo, kroz institut rada gradi imovinu. On kaže, Bog je čovjeku dao mogućnost da radi. Dao mu je njegove ruke. Plodovi njegovog rada postaju imovina. Znači, nije imovina nešto što ti neko dodjeljuje, što ti kradeš, nego ti kroz rad stvaraš imovinu, a atak na tuđu imovinu bi bio atak na načelo toga da ti Bog dao ruke kojima stvaraš Hvala nešto. Hvala za sada. Petre, imam dojam da si ti protiv, da ti ne voliš liberale. Aj, riješili smo političku teoriju, da ne moram ulaziti u to. Ne. Teorija je završila za danas. Da. Ali teorija ti čini realitet. Dobro, sad ljudi znaju. Nisam ja rekao da je to pogrešno. Neka naivna teorija, a tu ćemo se sad baviti realitetom. Ovo je bio uvod. Nisam ja rekao da je to pogrešno. Da pače, baš ste dobro objašnjavali političku teoriju. Sad ćemo to ostaviti sa strane. Znači, sa ove strane gledano od Locka na ovamo, je Locke je, to je englesko društvo u ono vrijeme, tipično čega su se oni riješili. Nakon toga riješili su se apsolutističke monarhije. To je 18. stoljeće, smjena kralja Jakova II. Riješili su se onoga što je kralj nazivao božansko pravo da vlada zemljom. Riješili su se državne religije, posebice ovi koji su otišli u Ameriku. Druga revolucija koja je dovela do širenja liberalizma je američka, a treća je francuska. Ali svi oni jednu stvar su zapravo čovječanstvo donijeli koja je neprihvatljiva. To je vrlo jednostavno i ona uopće nema veze sa društvom, sa državom, s pojedincima, dakle, nema veze sa načinom života kako mi kao ljudi živimo, nego ima veze s duhovnošću. Oni su napravili jednu katastrofalnu pogrešku koju još uvijek plaćamo i plaćat ćemo jako dugo. A to je sljedeća stvar. Uvjerili su ljude da iza ovoga života nema ništa. Da je to sve što imamo i zato trebamo ga odživjeti i napraviti sve moguće etičke zakone, kodekse, norme. Što se ja slažem, mi moramo napraviti norme. Ne može doći lord i polagati pravo na prvobračnu noć sa nekim od njegovih kmetova, pa uzme mu suprugu, pa obavi stvar, pa mu je vrati. Naravno, možeš li navesti nekog liberala koji je tvrdio da iz ovog života ne postoji ništa? Ili to ovako ne, se ja ne, ne navodim liberale, ja navodim posljedice toga. Ono, Locke, ovi oni. To su ljudi koji su vrlo dobro poznavali, baš što se toga tiče, recimo, neke stvari iz protestantske teologije. Da, Locke, recimo, ne? Adam Jefferson, Smith, oni su, da, pratili. Madison. Da, tako je. Franklin, to su ali ja kažem što je posljedica toga. Znači, stvar je jednostavna. Posljedica je toga da mi danas, većina nas danas, uopće ne mari ili vjeruje da iza ovoga života nema ničega. Dok je crkva stoljećima poučavala ljude da iza ovoga ima nešto,
drugo. I to je ono što je pravo. Ovo je prolazno. Sad ovako. Ja namjerno ovdje ciljam na to da ovo zvuči potpuno idealistički, zato da, ispričavam se gledateljima koji imaju potrebu sad da razbiju televizor, smirite se, nemam potrebe, mi samo raspravljamo. Ja namjerno idem sada tu potpuno grlom u jagode, zato da pokušamo objasniti stvar. Prije toga smo imali mi svakakva moguća zastranjivanja. Kažem, sve što su privilegirani bogati radili, radili su. Zato nije postojao nešto što danas mi nazivamo ustavom, iako Engleska i dan danas nema ustav, ali dobro. Znači, takve stvari nisu postojale. Liberali su to napravili. I ako mene sada gledate, ako ja brojim ovdje, pobrojim stvari koje liberalna demokracija danas zastupa, višestranački sustav, odvajanje sila u državi, znači imate pravosuđe, imate izvršnu, imate zakonodavnu vlast, vladavina prava, tržišna ekonomija, privatno vlasništvo, ljudska prava, civilna prava, čak civilne slobode. I onda da ih nabrajamo tu sloboda govora, čak sloboda savjesti, da možete reći, da možete recimo vjerovati da je zemlja ravna. Niko vam to ne može zabraniti. A mi znamo da zemlja nije ravna, jer imamo znanstvene dokaze za to. Ali to je nešto što proizlazi iz toga. Onda sloboda tiska, sloboda vjeroispovijesti, sloboda izražavanja, sloboda okupljanja, dakle političkog grupiranja, sloboda pravo na sigurnost i na ponovno govor, pravo na privatnost i tako da ima ih dosta. I sada ja kad gledam i kad me brojite tu, kad me stavite, ja se s većinom od ovoga slažem. Ali se ne slažem sa onim što je Matija nazvao permisivnim i to je upravo zato sam spomenuo ovo. Znači, kad mi uvjeravamo kroz političku teoriju ljude, to jest ne uvjeravamo ih izravno, ti si tu upravo, Aleksandar, izravno ne uvjeravamo, nego to je posljedica toga da sve što imamo danas je plod ljudskog uma, ljudske borbe kroz političku teoriju i mi smo došli do toga da danas imamo društvo kakvo imamo. Ali smo zaboravili na ono što je važno, da je ovaj život privremen i da sve što vredi u ovom životu je moral. I zato liberalizam po definiciji narušava moral. To je prva stvar koja je katastrofalna. Pazi, ali to je lijepo ispričana priča. Na ovo biti, evo da ti repliciram, pa reci slobodno. Ajde, repliciramo. Liberali biti na to rekli da su oni kreirali takvo društvo u kojem se svatko slobodan i dobrodošao baviti svojim pastvama, govoriti što želi, dokle god ne zadire u slobodu onog drugog. I ja to prihvaćam. Sada ispada, jesu li prelati ti koji su zapravo posrnuli u međuvremenu, ako nisu dovoljan broj ljudi uvjerili u to da postoje ono zemaljsko? Znači, znaš što je posrnulo? Ili postoji nešto što se zove društvena evolucija i ne možeš računati na gotove recepte ja to, možemo predmodernog čak, vremena? Ne, gledaj, možemo to čak i nazvati društvenom evolucijom. Gledamo drugačijim naočalama. Ja namjerno zanemarujem političku teoriju, premda ju koristim u argumentaciji ovdje, ali ja zanemaruju me kao oblik temelja. Znači, ja ju zanemarujem kao temelj. Ovo nije politička teorija. Ne, čekaj. Ja ovdje uzimam kao temelj, vjeru i to kao epistemološki alat koji nas vodi prema znanjima koje nas, kamo nas razum ne može odvesti. Evo, reći ću jedan drugačiji primjer. Druga stvar koju je liberal napravio je napravio od toga da u modernom društvu, nažalost, zbog kapitalizma i zbog svega što se događa, zapravo žena je svedena na nivou krpe. Kapitalisti je mogu predavati. Mogu to je bilo i prije liberalizma. Slažem se ja s tim. Ali, znači, samo ali liberali su među prvima tražili ravnopravnost žena. Kažem, ali kažem, upravo je to je sve ovako ispovezano. Znači, ako gledate s ovim naučiteljima kojima nudim, onda ćete vidjeti razliku. Ovo što ti kažeš je istina, ali ima jedna druga razlika. Doći na to. Znači, kapitalizam može danas ženu prodavati kao god želi. Sve reklame mogu biti seksualne reklame u kojima se prodaje žensko tijelo. Mogu od žena de facto bogati muškarci raditi šta god hoće. Znači, zato mi to dozvoljava trenutačno stanje duha društva. Ovo što ti kažeš je istina. Ali gledaj, stoljećima ako ti pratiš, što je žena bila? Žena je bila onaj element koji je od muškarca... Bila je vlasništvo muškarca. Dozvoli. To je onaj element koji je od muškarca radio da ta životinja bude moralnija. Danas mi imamo stvar sljedeću. Mi poučavamo žene da mogu raditi iste svinjarije kao što mogu raditi muškarci. A znači, mi imamo jednu nemoralnu životinju koja je tijekom stoljeća, koja je muškarac, tijekom stoljeća radila što god je radila i tu je imamo zapravo ženu, njegovu družicu koja ga je sprečavala da bude još nemoralniji. I sada njoj kažemo ne, ti možeš raditi isto što ova životinja ovdje muškarac je radila tijekom stoljeća i nama se raspada. Jesu to osobne slobode? I sad se raspada temelj sve. Što se raspada? Prvo se raspada obitelj, raspada se osobni moral i onda krećemo u drugu stvar. Budući da žena nije ravnopravna u društvu kako na način kako bi idealno trebala biti ravnopravna. Onda joj nudimo fantazmagorije. Možeš promijeniti rod.
možeš promijeniti spol, čak ne možete spol promijeniti, u stanicama ostaju kromosomi kakve imate rođenjem, ali to je sad drugo pitanje. Znači, možete, nudaju se laži, nudaju se fantazije koje zapravo uništavaju temelj društva, a to je obitelj. I to ja pripisujem tu grešku liberalizmu. Sa svim dobrima koje je liberalizam donio u odnosu na ono što smo imali prije, ovo je nešto što misliš nas je tako da je tradicionalna zatrpalo? Obitelj dobra stvar? Tradicionalna obitelj je jedina stvar koja je... Dakle, obitelj u kojoj se žene 12-godišnje, 13-godišnje djevojčice, što jest tradicija prije dolaska nekakvih slobodnih... Ne bih ja rekao da je to tradicija. To je bilo normalno. Ne, ali... To je cijelu povijest do 18-19. Što sam ja rekao? Možemo sada izvrtati što sam ja rekao, ali pametnije bi bilo da staviš naočale koje ja imam pa da vidiš, pa onda će ti se malo otvoriti možda oči. Ali izvoli da sad ne uzimam dalje. Lana, liberali su, već što sam malo prije rekla, jedni od prvih koji su zapravo tražili tu ravnopravnost. Pa, John Stuart Mill, kojeg je spomenuo Aleksandar, u sklopu tog socijalnog liberalizma se izrazito bori za pravo žena na glas. I tu je važna ta povijest liberalizma. Aleksandar je spomenuo klasični liberalizam, kaže htjeli su spriječiti tiraniju države nad pojedincem. To zbilja jest temelj liberalizma, dakle nastojanje da se spriječi tiranija države nad pojedincem. Međutim, ako odemo u povijest, ne trebamo zaboraviti na odnose moći koji su kreirali liberalizam u određenim dobima. Dakle, klasični liberali u to vrijeme koje je Aleksandar spomenuo, nisu se zapravo borili da se nad svima spriječi tiranija, nego nad bijelim zemljoposjednicima, crnci, žene i tako dalje, su tamo i tekako bili, niko se nije borio za njihovo pravo glasa i dobili su pravo glasa tek kasnije različitim civilnim pokretima, koji su isto tako u velikoj mjeri omogućeni upravo liberalizmom. Tako da kada govorimo o liberalizmu, treba ga razumjeti i u njegovom vremenskom kontekstu, ali isto tako i u njegovom prostornom kontekstu, jer se nije isto razvijao u Americi, u Velikoj Britaniji, u Francuskoj i tako da. Kada već govoriš o klasičnom liberalizmu, zapravo se vrlo slično razvijao. Postoje dvije škole, britanska i američka, ali poprilično su komunicirali, poprilično su rezonirali u to vrijeme. Da, da, ali postoji dakle različite, velike različitosti u njegovom nekakvom povijesnom... Ne, u Francuskoj on bio, kad smo već krenuli u klasičnom liberalizmu, on je u Francuskoj bio u teškoj defanzivi zbog snažne agrarističke tradicije te države. Praktički jedini klasični liberal kojeg se mogu sjetiti, a da je ponikao iz Francuske, je bio Frédéric Bastiat. Nijednog drugog se ne mogu sjetiti trenutno. De facto, liberalizam je produkt engleske filozofske misli, ako baš tako hoćete. Da nastavim. Kad smo kod toga da je ključna vrijednost zapravo zaštititi pojedinca od države, tu moram ispraviti Matiju. Skidanje Trumpa sa Twittera i društvenih mreža nije ukidanje slobode govora, jer su Twitter i društvene mreže privatne kompanije, a prvi amandman koji brani slobodu govora, brani zapravo... A vlasnici su neoliberali. Slobodu govora brani od države, a ne od privatnih kompanija, tako da je to jedan drugi problem kojeg smo zapravo, o kojem smo razgovarali prošli puta. Meni je fascinantno, pa i u Petrovom izlaganju sam to primijetila, primijeti se u Matinom, Aleksandrovom, primijetit će se u mojem, kako zapravo svi upisujemo u pojmove svoje vlastite pozicije. I to je ono što često čini i zbrku na tom području. Pa tako, spomenuli ste na početku kako se liberali danas posmatraju kao ljevičari. Međutim, isto vrijedi, desničari gledaju kao prikrivene ljevičare, dok ljevičari liberale gledaju kao prikrivene desničare. Zašto meni se čini Hrvat danas misli da su sad trenutačno na vlast u Americi došli ljevičari? Pa zato što nisu toliko upoznati sa... Zato što u Americi imamo liberalizam, nemamo klasičnu ljevicu i desnicu, gdje ćemo onda socijalni liberalizam kojeg predstavljaju demokrati gledati više kao ljevicu, a klasični konzervativni liberalizam kojeg predstavljaju konzervativci gledati više kao desnicu, jer pokušavamo zapravo prevesti taj njihov politički sustav u ono što je nama poznato. No da nastavim, mislim da je jako važno zapravo tu spomenuti
A kad sam rekla ovi upisuju jedno, drugi upisuju drugo. A ja mislim da se to događa zbog tenzije političkog liberalizma i ekonomskog liberalizma. I mislim da je to važno naznačiti jer politički liberalizam će biti možda bliži ljevici u tom smislu da će on isto, da ću na plastični primjer ću navesti, u tom smislu da će politički liberalizam jednako se boriti za prava primjerice LGBTIQ osoba. S druge strane, ekonomski liberalizam bi možda bio bliži desnici, što za primjer imamo i liberalne demokracije u Evropskoj uniji, koje zapravo nemaju ništa protiv ekonomskog liberalizma. I zapravo... A privati je usporedba Europska unija i ekonomski liberalizam. Ako gledaš globalno od Sjedinjenih Američkih Država do Kine, Europska unija je vjerojatno zadnja koja bi potpala pod definiciju ekonomskog liberalizma. Sada ova razlika nisam gdje se nalazimo... Nalazimo se vjerojatno na različitim dijelovima te osi. Ako si ti ljevije, onda je tebi i Europska unija i njezino postupanje ultrakapitalističko. Ja smatram da je državno kapitalističko. Ne, ja nisam rekla da je Evropska unija ekonomski liberalizam. Ja sam rekla da pojedine zemlje koje se u Evropi smatraju liberalnim demokracijama nemaju ništa protiv ekonomskog liberalizma. Nisam rekla, primjerice Mađarska, primjerice Italija. Ti si locirala u Italiji i Mađarskoj dvije najkronističkije u ekonomskom smislu države Evropskoj uniji ekonomski liberalizam. U Orbanovoj Mađarskoj sa sustavom snažnih državnih poduzeća, sa sustavom velikih subvencija, ali oni načelno nemaju ništa protiv ekonomskog liberalizma, ali imaju protiv političkog. Uspostavili su drugi to se dešava kronikapitalizmom, ali dopusti mi zbog toga što isto kao i u Hrvatskoj, što mislimo da imamo zapravo nekakav kapitalizam, imamo kronikapitalizam. Ali sada si sebe osporila. Ako govorimo o ekonomskom liberalizmu, ne možemo govoriti o kronikapitalizmu. Kronikapitalizam je državni kapitalizam, jer samo država može do te mjere raspodjeljivati plijen da može neke interese u društvu do te mjere napuhati. Dakle, Orban ti se neće pobuniti protiv ideje slobodnog tržišta. Bez obzira koliko će ga zbog korupcije... Ali uopće o tome ne raspravljaju. Njih to ne zanima. Njih zanima kultura, zanima ih autoritarnost, zanima ih hijerarhija moći. Svjetonazorski... Njih zanima moć. Nemaju ni programatske dokumente gdje će sad raspredati u slobodnom tržištu i baviti se slobodnim tržištom. A kako stojimo u Hrvatskoj? Kako stojimo u Hrvatskoj sa neoliberalizmom? Da nam ne promakne neoliberalizam. Kako s tim stojimo u Hrvatskoj, na primjer? Ne postoji veći procjep na kugli zemaljskoj između toga što je neoliberalizam bio kada je nastao kao pojam i kako se on koristi u vrlo konkretnim odnosima moći. I to je recimo jedno onako zanimljivo gledanje. Pojam je nastao kao derogatorni pojam za ljevije liberale. Znači nešto što se danas smatra ultimativnim desničarenjem i u društvu i u ekonomiji je nastao kao nešto čime su desni liberali na kolokviju Walter Lippmann 1938. u Parizu, one liberale koji su htjeli paktirati sa socijalnom državom ili državom socijale, nazvali na nekom vrstom izdajnika. Jer kako su ovi rezonirali? Vide uspon Sovjetskog saveza, nacističke Njemačke i fašističke Italije s jedne strane. Vide New Deal u Americi, odnosno u ovom ekonomskom smislu vide poprilično snažno uplitanje države u društvo s ovim ili onim razlogom, s ovim ili onim uspjehom. I kažu, to nije u redu, ali moramo naći način da prodremo u obrazovanje, u zdravstvo, na nekav inteligentan način, a da ne izgubimo neku svoju osnovnu nit. A ovi su im rekli, ah, kakvi ste vi liberali, pa vi ste neoliberali. Taj pojam potom spava zimski san pola stoljeća i ponovno izranja tijekom ekonomske krize 2007. nadalje u Americi, kroz dvije iz marketinškog smisla i količine dolara koje su zaradile briljantne knjige, a u smislu intelektualne čestitosti i bilo kakve pojmovne discipline, valja najtrešolikije knjige u povijesti, to je Doktrina šoka Naomi Klein i to je Kratka povijest neoliberalizma od Davida Harveya. Što su oni uzeli? Oni su uzeli taj pojam i sve ono što ne vole ili što smatraju toksičnim, neovisno bilo društveno ili ekonomsko, CIA, američka vanjska politika, klimatske promjene, globalni katastrofizam, konzervativna monetarna politika, sve su to sabili i počeli protiv toga ratovati. A kako se on koristi u svakodnevnom životu? Iluzija bi bilo vjerovati da sad postoji kao nekakav intelektualni prostor gdje se mi malo zapravo nabacujemo pojmovima, pa eto, to nema nikakve reperkusije. Ne. Konkretno u Hrvatskoj, možemo i u drugim državama. Svaki put kada je pokušana bilo kakva, pa i kozmetička reforma, bilo čega u školstvu, u zdravstvu, u državnim poduzećima, snažnija antikorupcijska mjera sa izvorištem u ekonomskom, interesna skupina bi zavikala ne, neoliberalizam, neoliberalizam. Primjerice, postavi se pitanje kako se zapošljavaju kadrovi na fakultetima.
je li to nepotistički, kako napreduju zvanje, kakvi su to kriteriji, kakav je output hrvatskog školskog sustava, kakva su djeca u smislu količine znanja, za što hrvatski poreznik obveznik plaća. Kada se postavi to pitanje, javi se 6-7 zainteresiranih strana, samo grakne neoliberalizam, rasprava gotova. Postavi se pitanje zdravstva. Dobro, ali ne ide se na privatizaciju zdravstva, nego se kaže treba proširiti bazu platiša u zdravstvu. Treba dovesti u red korupciju u zdravstvu. Treba povećati broj liječnika i medicinskih sestara, smanjiti broj administrativnog osoblja. Ne, neoliberalizam. Dobro, ali... I tako u krug. Lada, htjela si nešto. Ne ide to baš... Pa ja bih voljela, ne volim kad me se ovako prekine i nastavi u drugom tonu, jer nisam stigla obrazložiti, pa onda možda i nije bilo shvaćeno do kraja. Mislim da je važno to dvoje raznačiti. S tim da bi samo se nadovezala da je neoliberalizam zapravo kao pojam nastao između dva svjetska rata i označavao je, bio je zapravo pogrdni naziv za socijalne liberale, pa koje su koristili oni... Koje su koristili oni koje danas... Ajmo se u današnje vrijeme. Neoliberalima. Ali ja bih se vratila na ovo što sam govorila, jer mislim da je izrazito važno, a to je ta liberalizmu inherentna napetost između političkog i ekonomskog liberalizma, koji su napetosti zato što politički liberalizam širi prava i političku participaciju različitih slojeva, dakle masa, a onda i proširuje ulogu institucija, dakle ulogu države kako bi zaštitio i obranio ta prava širokih masa, i prije ili kasnije on prestaje odgovarati zahtjevima ekonomskog liberalizma, koji za cilj ima maksimizaciju profita i minimalizaciju države nekad nasuprot zahtjevima masa. On i dalje stvara velike društvene razlike koje, s druge strane, politički liberalizam želi smanjiti. I tu se onda zapravo vraćam na autora kojeg je spomenuo Matija u svom uvodnom izlaganju, a to je izraelski historičar Landa, koji smatra da ta napetost političkog i ekonomskog liberalizma stvara krizu zbog koje liberalizam prema njemu može biti plodno tlo za fašizam. On u tom svom dijelu, Šegrtov čarobnjak, liberalna tradicija i fašizam, tvrdi da fašizam puno toga duguje liberalizmu, odnosno da je fašizam iznikao iz liberalizma i krize modernog kapitalističkog društva. Naime, o čemu se radi? Demokratizacija politike, uvođenje parlamentarizma, pa i prava glasa. Ponavljam, sjetimo se prvo za bijele muškarce, zemljoposjednike, tek onda za sve ostale. Uzrokuje, kad se to širi na mase, to uzrokuje ekonomske promjene na koje elite nisu spremne. I kada ovi procesi prijete gubitkom dobara i privilegije elitama, onda na scenu stupaju autoritarnost i represija, i to je ono što Landa kroz svoju dubinsku analizu komparativnog čitanja ključnih autora i liberalizma i fašizma zapravo detektira kao problem. Dakle, liberalizam kada se ne može nositi sa izazovom velikih masa koje nosi masovnim društvom koje donosi demokratizacija, poput Šegrta priziva čarobnjaka fašizma da uspostavi red, odnosno da kontrolira masu radništva i osigura premoć starih elita. Koji to liberalizam autor nalazi u Vajmarskoj Njemačkoj, vjerojatno najmilitariziranijoj državi svojeg doba i u predratnoj, odnosno u fašističkoj, predfašističkoj Italiji? Pa čitaj Landu pa ćeš gdje možda to, otkriti. Gdje to vidimo? Pa ne, nemoj se pozivati na autoritet, ali imamo li tu društveni liberalizam, imamo li ekonomski, koji reći, to liberalizam imamo u tim društvima? Sad ću ti reći gdje on sve radi komparaciju. Dakle, kad imaš krizu, to je istina, liberalizam se ne uspjeva... U to vrijeme jedini liberalizam imaš u Britaniji, u institucionalnom smislu, a to je vjerojatno jedna od rijetkih država Europe koja nije posrnula u fašizam. Pred drugi svjetski rat jedini liberalizam imala i ona... Ako gledaš liberalizam neki... stavio u koje stoljeće početak, a sad ga imamo samo u Velikoj Britaniji. Ne, ja ti kažem da ako gledaš liberalne ideale, liberalne politike, bilo u društvu i ekonomiji, ti komparativno od svih država Europe,
prije Drugog svjetskog rata. Nešto ga možeš naći u Čehoslovačkoj i nešto ga možeš naći u Britaniji. On koristi kao primjer tobožnje uvertire, liberalne uvertire fašizmu države. Šta se događalo sa Čehoslovačkom upravo kada je fašizam počeo rasti? Kako su engleske elite odgovorile? A dobro, ti sad pazi, ali ti sad ne, evo, ti petljaš. Sad ću ti, ali, ne petljam, čekaj, nego ću ti vrlo jasno objasniti o čemu se radi. Pa nije šta ovaj se svijet događalo sa Čehoslovačkom na početku fašističkih okupacija? Pa nije ovaj svijet jednoznačan. To što imaš liberalno društvo i liberalnu ekonomiju ili donekle liberalnu, ili najliberalniju što možeš imati u tom trenutku, to ne znači da ti elite nisu, da nemaju svoj raison d'etre, da nemaju svoju geopolitiku i slično. Ti smatraš da postoji neka vertikala svemirska koja struji kroz svakog čovjeka, instituciju i vanjsku politiku neke države. Ne, ja to ne smatram i nisam rekla. Moja teza je da Vajmarska Njemačka sa načinom na koji se ponašala, sa frajkorom koji divlja na ulicama, sa komunistima koji divljaju na ulicama, Italija prije Drugog svjetskog rata sa politikom koju vodi, a to je politika kruha i igara, a ne neka redukcionistička liberalna politika, da su sve samo ne liberalne uvertire za fašističko preotimanje tih država. Ali liberalizam je zapravo naklono gledao na fašizam u svojim početcima jer ga je vidio kao protulijek za komunizam i to potvrđuje ponašanje engleske elite u slučaju Čehoslovačke koju sam ti... Liberalizam je sada u nekoj sobi, pa ga možemo pitati kako gledaju. Koji ja autor je? Napadam, krivo me svačaš, ja ne napadam liberalizam zato što mislim da je liberalizam nešto što se konstantno oblikuje i zapravo traži odgovore na realitet. Mogu se složiti, ali ja ga ni ne branim. Ja ti kažem da olako pridjeljuješ pojmove. Pozivaš se na autoritet, a ja idem u srž. Ne, ja ću ti sad otići u srž i reći kroz šta. Lana, molim te, možeš kroz šta on, dakle, pokazuje preko shvaćanja o ulogama elita i masa, individualizma i nacije, načela postignuća, nužnosti društvene selekcije i preživljavanja najboljih. Kroz te stvari on zapravo radi donekle paralele između... Čekaj, sada si kratko izrecitirala nešto što bi trebalo biti samo razumljivo. Ja te pitam, koji je to liberal bio uvertira fašizmu? Koje su to liberalne elite pripustile fašizam u državama u kojima je fašizam preuzeo vlast? U Japanu, u militarističkom Japanu, ratnom Japanu Drugog svjetskog rata, prethodi militarizirani Japan međuraćem. Dobra, jesu li liberalni mislioci kao i fašistički... To je ispred prije Drugog svjetskog rata. Jesu li liberalni fašistički mislioci i ideolozi govorili jedni drugi da o obrani prava manjina imućnih od tiranije većine siromašnih? Ne, nisu. Je, toga je bilo i u liberalizmu. Nisu. Liberali ne govore o nikakvoj obrani nekakvih bogatih arhetipskih, nego govore o osobnoj slobodi i osobnoj odgovornosti. Pardon, gdje se opet radi obrana na elita, jer imamo taj narativ koji je danas vrlo poznat, da je zapravo sve stvar tvoje osobne odgovornosti i tvojih sposobnosti, što naravno onaj moto nije, nije me briga za druge. Što naravno nije istina, jer mnogi nemaju uopće tu mogućnost. Pa kada smo govorili o pitanju imovine koji ti omogućava rad, opet se trebamo sjetiti da nije svako mogao imati imovinu bez obzira koliko radio. Vrlo plastičan primjer žene u afričkim zemljama. Pa da imamo onoliko koliko radimo, pa ona bi bila najbogatije na svijetu, a nemaju pravo posjeti. Dobro, ti si izgradila, jedna rečenica. Samo jedna. Ti si izgradila jednog krampusa i sada protiv njega ratuješ. Proizvoljno dodjeljuješ misli. Proizvoljno dodjeljuješ misli. Ja te pitam, koji je konkretno liberalni moja pozicija? Ne, shvatili smo. Sad je stvarno dosta. Petre, ne popuštaš da završim. Petre. Jer ofenzivno braniš misleći da napadaš. Ja dobro, Lana, dobro. Možete poslije nastaviti taj duel. Vrijeme nam je curilo. Ja mogu vidjeti ko je, recimo, meni... Ja, recimo, uopće se ne bojim anarhokapitalizma. Jel nema šanse da se to dogodi. To bi značilo, oni žele recimo da bolnice, policija, sudovi, da sve bude privatno. To se sigurno zatvori. Zatvori, već jesu u Americi ima pokušaja, već su to napravili. To je, gledao sam dokumentarac. Ali vidim jako velike probleme s progresivizmom i recimo dvojac koji dolazi sada, koji je ušao u Bijelu kuću, je po mom mišljenju na tom tragu. Jer progresivizam onda će tražiti od države da im zapravo sankcionira i klasificira sve njihove hirove. Ja tu vidim taj problem. Ono kad sam na početku krenuo da nas je liberalizam lišio znanja, ja ovdje kažem namjerno znanje, da ovaj život je samo privremen i da trebamo biti u ovom životu čim bolje no što jesmo i da nam čim manje zapravo treba od materijalnog. Stari homo politikus, još od starih Grka se ovdje transformirao u homo samozadovoljikus, a nama zapravo treba
čovjek koji će se riješiti tereta ovoga svijeta. Naravno da je ovo što ja sad govorim vrlo, kako se zove, vrlo naivno. Ali ja mislim da imam pravo na takvu naivnost, zato jer... Jer su ti liberali to omogućili, da to ne, možeš reći. Ne, liberali su... A konkurentne ne, strane se nisu pretjerano trgali da ti daju taj prostor. Ali gledaj, ko je omogućavao svecima da se pred Dioklecijanom slobodno prže na užarenim rešetkama, pa ništa nisu se bunili? Dakle, vjera im je omogućava. Znači, ono što nam danas fali, fali nam da shvatimo da onaj čovjek koji je do tebe je ljudsko biće, a ne da ti kod njega vidiš ako je žena samo njene grudi i sada ne kažem što, a ako je muškarac samo njegov novčanik. E to nam je napravio liberalizam. Ono što smo mi imali prije liberalizma, sav razvrat i nemoral je bio rezerviran za elite. A ostatak društva, taj razvrat i nemoral je samo promatrao i htjeli bi oni, naravno da bi htjeli kao živjeti onako nemarno i razvratno kako su ovi živjeli, ali njima mogućnosti nisu dopuštali. I zato je taj svijet u tom kontekstu, kako ja ovdje sada govorim, moralno-duhovnom kontekstu je zapravo bio zdraviji, što je paradoks. Barem smo ovaj, sada danas shvatili pridjev liberalan, šta zapravo piše. Nama je prljavi, nama je prljavi jer mi živimo u njemu, ali povijesno nije. I samo da se obranimo od ovog da napadam liberalizam, ja upozoravam na zamke u koje on kliže onda kada brani elite, isto kao što i svaki drugi sustav upada u zamke kada brani elite. A Land zapravo ne zagovara socijalizam kako bi pomislili iz mog izlaganja, nego zapravo više demokracije i participaciju građana, zato što veća participacija građana je jedino... To je liberalizam omogućuje. Samo trend. Još samo nešto da kažem. Matija će završiti ovu temu. Ako želite razgovarati o inauguraciji, onda konkurencija kao bitna premisa liberalizma nije nužno najbolja premisa. Spomenuo si nordijski model, nordijske liberalne zemlje koje, moram te ispraviti, ne funkcioniraju na konkurentnosti. Naime, njihove strukture su kolektivističke i baziraju se na suradnji. To je potpuno netočno. To su u smislu konkurencije najkonkurentnije države svijeta. Ti miješaš postojanje opsežne i kvalitetne ja države socijale sa tržišnim mehanizmama. Činjenično stanje da se vas dvoje ni oko čega ne možete složiti. A čekaj, ali nemoj sad to. Smranje umjesto konkurencije. Pazi kako mi razgovaramo. Znači, žao mi je. Pazi, čekaj. Ja pokušavam, mapiram svijet liberalizma i pokažem da postoji N liberalizama. I u jednom trenutku počnemo tu govoriti o nekom Krampusu kojeg smo kreirali i kojem predjeljuje on smatra ovo, on je rekao ono, on ne vjeruje u ono, ali zato on tu pada u zamku. Ko je on? Koji to autor? Koja to postroja? Dobro, stvarno mi je žao. Ja moram održati situaciju u ovoj emisiji da barem malo govorimo o ovoj drugoj temi. Može. A to je svega nekih možda će ostati 10 minuta nakon što Matija kaže tri rečenice. Misao, zapravo... Stavio sam na svoja pleća nezahvalan zadatak sinteze cijele prve teme i mislim da se to može ukratko sažeti. Naime, Karl Schmitt je lucidno zamijetio kako su zapravo sve političke ideologije izvedenice iz teologije. I u tom smislu mi možemo zamjećivati brojne srodnosti između fašizama i liberalizama ili liberalizama i komunizama i na posljedku naravno fašizama i komunizama. Svi su oni proizvodi modernosti. Svi su oni na neki način nuspojava kršćanstva. Dakle, nijedan od tih velikih sustava ne može se razviti izvan kršćanskog konteksta i svi su do određene mjere pervertirano kršćanstvo. Neki od njih više, neki manje. I na kraju, to je kršćanska civilizacija. Kršćanski svijet na koji se pozivaš je bio i tekako heterogen unutar sebe. Ne postoji tu jedna struja koju je eto liberalizam porazio ili moderna porazila ili konzervativizam porazio. Ja ne tvrdim da je porazio, nego da se na nju nadovezivao i iz njenog kaputa proizišao i da je to bio temeljni preduvjet iz kojeg se morao razviti. To je entitet na koji se pozivaš je kršćanska Europa, predmoderna kršćanska Europa. Matija je upravo zbog jednog razloga. Sad ću reći zbog kojeg razloga je Matija u pravu. Pravo Matija Štahan. Pravo je iz sljedećeg razloga. Nakon reformacije protestanci su si dozvolili tumačiti Bibliju proizvoljno i to rade i dan danas. Ne. Zato se to nije rodilo na... Ovo je hereza. Nije hereza. Zato se to nije rodilo... Ja sam pravoslavan. Zato se to nije rodilo niti u Carigradu, niti u Rimu, nego se rodilo tamo... Pa znaš temelj protestantiza sola scriptura? Da.
Kako sam rekao, Matija mora završiti i onda smo gotovi. Evo jedno zloguko mini proročanstvo za kraj. Dakle, često vjerujemo ili liberalna demokracija vjeruje, liberalizam vjeruju da su upravo sustavi u kojima sada živimo cijepljeni od pada u totalitarnu zamku. Mislim da to nije slučaj, da svaka ideologija, dakle, obično se totalitarizam, totalitarnost kao fenomen vezuje ili uz ekstremnu desnicu, ekstremnu ljevicu i tako dalje. Međutim, ja to slikovito opisujem kao zloduh koji može opsjesti svaku ideologiju i niti liberalizam nije cijepljen od toga. Imamo nešto malo minuta za ovu drugu temu, inauguracija 46. američkog predsjednika. Lana, molim te, nemoj dužiti. Jako ću kratko. Ne, možeš duže, možeš. Kako komentiraš, Lana, ovu vrlo zanimljivu ceremoniju koja je zbog epidemioloških mjera i zapravo tih socijalne ili fizičke distance i zbog situacije koja je bila nedavno u Americi stvarno bila čudna, međutim televizijski jako dobro odrađena. Pa da, došlo je do nekih promjena jer je onemogućeno da se to zbiva kako se inače zbiva, ali svejedno su ispoštovane sve ceremonijalne procedure. A presedani tipa nije bilo primopredaje, nije bilo govora bivšeg predsjednika, pa bivši predsjednik je prvi koji se nije niti pojavio na inauguraciji, ali ja ću to se nije 150 godina dogodilo. Tako je. U svakom slučaju, poznanici, prijatelji s kojima sam razgovarala iz Sjedinjenih Američkih Država su zapravo odahnuli da je došlo do mirnog demokratskog procesa tranzicije moći, jer ljudi su se nakon svega što se događalo u zadnje vrijeme bojali da bi se mogli. A to su više mediji, ja mislim, pumpali da bi se moglo dogoditi. Što se tiče same ceremonije, mislim, oni to zbilja znaju napraviti. Ono što se meni svidjelo je što je nasuprot Trumpovoj kompetitivnoj retorici, sjetimo se, pobjeda America First i tako dalje, Bidenov govor bio orijentiran na zajedništvo i na suradnju, što ja uvijek potičem i što uvijek ohrabrujem, jer smatram da bez zajedništva i suradnje se ne možemo zapravo suočiti sa ne izazovima, već ozbiljnim problemima koje nam nosi vrijeme u kojem živimo, od pandemije, ekonomske krize, klimatske krize i tako dalje. I ono što je za mene osobu koja, kako mi je Aleksandar dobro spustio prošli put, vjeruje u miru svijetu, bilo posebno prekrasno je bio zapravo nastup mlade pjesnikinje Amande Gorman, koja onako zdravo. Okay, to ti se svidjelo, meni se svidjela vizualni identitet Lady Gaga. Što se tiče Bidenovog pozicije, što njega čeka, Times je napravio fantastičnu naslovnicu gdje je Biden u ovalnom uredu koji je kompletno devastiran i šaran. Dakle, kompletno devastiran i mislim da je to zapravo najbolja ilustracija onoga što ga čeka. Petre, citirat ću novog predsjednika, rekao je: ja ću biti predsjednik svih Amerikanaca, svih. Jel to moguće? To je rekao i predsjednik Obama. Dobro, prije njega. Evo, to je ta rečenica. I onda ih je redom pozdravljao. Da, rečenica koja je copy-paste rečenica. Jel to moguće nakon ovih događaja svih? Paks Amerikana, ako padne, svijet je u velikoj krizi i ne smije pasti. Ja im želim sve najbolje. Ja se apsolutno ne slažem sa onim kamo će oni voditi Ameriku, jer posebice podpredsjednica, mislim da to će biti, po mojem mišljenju, mislim da to loše prema onome što je ona radila kao državna odvjetnica Kalifornije. Da su žene i sad ti se ne sviđa što je žena prvi, što je presedan, taj da je žena potpredsjednica. Ja bih volio u Americi vidjeti da je žena predsjednica. Ja bih to volio. Jedino je pitanje da li, ako su republikanci pametni, oni će na sljedećim izborima forsirati ženu. Ali to ćemo vidjeti. Ali dobro, ne zbog toga, nego ja gledam što je ona radila dok je bila državna odvjetnica Kalifornije. Misliš da je to moguće s republikanske strane da bude politika žena? U politici je u principu dosta toga moguće. Ne mogu reći sve, ali dosta toga. Ja im želim sve najbolje. Paks Amerikana mora ići dalje, inače svijet je u velikoj, velikoj krizi.
Matija, kako ti se tebe dojmila cijeli događaj koji smo mogli pratiti preko ekrana? Od samog događaja uvijek su mi zanimljivije medijske prezentacije događaja i čini mi se da je većina srednjostrujaških medija zapravo opet upala u neki arhetipski mitski obrazac poimanja Bidena kao nekog dnevnopolitičkog mesije koji će sada ponovno unijeti mir u zavađeno društvo, dok je Trump poprimio onu nezahvalnu ulogu društveno-političkog žrtvenog jarca koji je sada izgnan iz društva i nad čijim će izgnanstvom to društvo ponovno moći procvjetati. A naravno, ta medijska slika je daleko od istine. Društvo danas američko nije ništa manje podijeljeno nego prekjučer kada se to odvilo. Postoji taj paradoks Bidenova predsjednikovanja. Naime, demokrati su preuzeli gotovo sve institucionalne poluge moći u američkom društvu, od kongresa nadalje, pa i dakle mjesto predsjednika. Međutim, on sam se doima kao potencijalno nemoćan predsjednik. Zbog starosti ili... Zbog nekih manjkavosti u političko-intelektualnom smislu i vremešnosti kao takve. A iskustvo njegovo? I čini mi se, iskustvo mu je jedna od svjetlih strana. Iako njegova postignuća kroz sva ta desetljeća bi zapravo mogla i usporiti. Mijenjaju stavove. To mu je najveća mana. U pozitivnosti tog iskustva. I čini mi se da se nalazimo zapravo pred vremenom u kojem će jedna stranka bez nekih ograničenja u smislu poluga moći koje bi držala druga strana imati moć u svojim rukama i da ta moć čak neće toliko biti koncentrirana u rukama tog čelnog čovjeka predsjednika, upravo zbog njegove uvjetno rečeno slabosti, nego stranačke mašinerije i stranačkih lobija, grupacija i podskupinica koje će sada u nekom unutarnjem ratu, jer među njima ne postoji ideološko jedinstvo, pokušavati nametati svoje agende. Imamo još 3 minute. Upa, ne nužno tvoje 3 minute. Izvoli. To mi na suptilni način nešto poručuješ. Ja ću ovo pokušati sumirati sa jedne političko-PR-ovske pozicije. Vizualno njih dvoje, i Biden i supruga, su dobro izgledali. Vitki, uspravni i generalno kada smo kod te teme vitkosti u politici, promotrite malo bivše američke predsjednike i uzvanike općenito, kako praktički se ne može naći pretila osoba. Svi savršeno izgledaju. Ali to ti je i do odjeće, do boja. Ne izgledaju savršeno. Ne izgledaju savršeno, ali su vidno omršavili i Bush i Clinton. Obama je uvijek bio vitak. Mike Pence uspravan. To se ovako možda čini kao jedan površni... Možda se čini kao jedan površni komentar, ali on mnogo govori o načinima na koji žive svoje živote i koliko poštuju svoj narod. Što se tiče govora, ja bih išao na kraći, udarniji, inovativniji govor. Čini mi se da uvođenjem bijelih supremacista u govorim on više čini uslugu nego što upozorava na njihovu opasnost. Ja bih recimo njih sumirao rečenicom da su oni posao za poprilično drakonsko sudstvo i policiju, a iskoristio bih govor da se obratim ovih 100 milijuna Amerikanaca koji su glasali za drugu stranu i tako bih počeo to zaliječenje društva. Ako tko preferira pop kulturne momente, nisu mogli bolje pogoditi sa Lady Gagom, pa nas neke naše domaće inauguracije sa takvim pokušajima vidimo koliko su skromnije u svom uspjehu bile u odnosu na ovo. A da, ali imali su oni i druge američke važne pjevače i poslije u posebnoj emisiji, jesi pratio posebni program. Ako je išao na taj šok, mali šok moment, nije mogao bolju pjevačicu. S jedne strane glas koji je besprijekoran, a s druge strane cijela povijest, profil. To nije moj džir, ali razumijem zašto da bi nahranio svoje glasače, simpatizere, medije, ima iz te vizure smisla. A ono što mi je, razvuko mi se ovakav osmijeh kad sam vidio masnog Teda Cruza kako se pojavio nakon svega. Ima brata. Čovjek je prekrasan. Toliko je ljigav da postaje granično kultan. Nakon svega, nakon što je do zadnje držao ovu liniju, kao ne može postati predsjednik, ne može, pružao otpor. Ovo sad samo pojavio kada se ništa nije dogodilo. Na kraju kompjes. Samo jedna stvar imamo je jako važna. Jedna stvar je jako važna. Ja mislim da oni neće ni trunčice promijeniti od onoga što je predsjednik Trump napravio prema Kini. Mislim da u toj neće ni trunčice promijeniti. Dobro, to je neka druga tema. Slažem se s tobom. Za neku drugu novu emisiju. Poštovani gledatelji, evo, sretno smo došli. I bit će jedan Isusovac na inauguraciji. Bio je. Sretno smo, da. Sretno smo došli do kraja. Repriza je sutra u 9 ujutro. Na vaš zahtjev i kada želite na multimedijskoj platformi HRT ili na službenom YouTube kanalu HRT-a. Srdačan pozdrav i doviđenja do petka u 21 sat.